Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Forum 1. Večeras pogledajte. Prošloga je petka na Međunarodni dan žena u Puli održan prvi noćni marš za ravnopravnost žena u društvu. U Čirkulu je prije toga održan koncert pod nazivom Lijepo je biti žena. U klubu Uljanik održan humanitarni koncert pod nazivom Nada za osmijeh za pomoć maloj Nadiji Ucović. Više u minutama koje slijede. U tijeku je nadogradnja Zavoda za javno zdravstvo u Nazorovoj ulici u Puli. Nadogradnjom će u sklopu zavoda svoje mjesto dobiti budući centar za prevenciju kroničnih i nezaraznih bolesti. Početkom veljače potpisan je ugovor između Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije i tvrtke Radnik iz Križevaca kao izvođača radova na dogradnji zgrade u Nazorovoj ulici u Puli. Danas su započeli prvi konkretni i vidljivi radovi. Rok za izvedbu je od 210 do 365 dana, a očekuje se kako bi sve moglo biti gotovo kroz 10 mjeseci, nakon čega će uslijediti opremanje prostora. Za investiciju je Županijska skupština zavodu odobrila kreditno zaduženje u iznosu od 24 milijuna kuna s rokom otplate na 15 godina. Realizacijom ovog projekta ostvarit će se cilj objedinjavanja svih djelatnosti ustanove na jednoj lokaciji, što će pridonijeti povećanju dostupnosti i kvalitete usluge prema korisnicima ustanove te njenom stručnom razvoju. U novim će se prostorima naći i Centar za prevenciju kroničnih i nezaraznih bolesti. Evo, Centar za prevenciju kroničnih nezaraznih bolesti je dio plana za zdravlje građana Istarske županije, odnosno on bi trebao početi s radom 2020. godine po prioritetu. Centar za prevenciju kroničnih nezaraznih bolesti obuhvaća ovaj sadašnji savjetovališni dio za pravilnu prehranu, odnosno on će biti proširen sa kapacitetima, odnosno sa opremom, odnosno s prostorom, imaće i dio pokazne kuhinje, svega onoga što mora biti vezano uz promociju pravilne prehrane, odnosno individualni rad sa korisnicima. Projektom dogradnje zavod će u nova dva aneksa koji se grade s dvorišne strane dobiti novih 1000 kvadrata, a novi će dio biti povezan s postojećom zgradom po etažama. Prošloga je petka na Međunarodni dan žena u Puli održan prvi noćni marš za ravnopravnost žena u društvu. Centrom grada prošlo je 300-tinjak prosvjednica i prosvjednika. Pod bremenom zgrbljene, nesrećne, zimučene, matrde, odlučene. Stihovima pjesme O nesu hodile, Drage Žervea, otvoren je prvi pulski noćni marš kao znak podrške ostvarivanju ženskih prava i sloboda koje na mnogim razinama još uvijek nisu dovoljno ostvarene. Glavne poruke su da nećemo dozvoliti da nasilnik prođe nekažnjeno, da nećemo dozvoliti da budemo plaćene manje za ista radna mjesta, da imamo pravo na porodiljne dopuste, da imamo pravo na toleranciju i na ispravne tretmane nakon određenih bolesti i povratak nazad na svoja radna mjesta. Da želimo da imamo svi jednaka prava, znači nikakve privilegije, nego da smo isti. 300-tinjak prosvjednica i prosvjednika uputilo se nakon okupljanja na Portarati u prosvjednu šetnju gradom. Evo što su poručili. Zašto si večeras ovdje? Ima puno razloga, uglavnom položaj žene u Hrvatskoj i u svijetu. Od reproduktivne pravde, to jest nepravde, do tretmana rodilja u bolnicama, prava radnica, to jest nedostatak prava radnica, trudnica, kolegica, prijateljica, majki, žena, puno razloga. Osim što tražimo zdravstvo koje je primjereno ženama, a ne da žene svojim ispovjedima moraju utjecati na promjene u zdravstvu. Mi danas imamo seriju ispovijesti žena žrtava nasilja. Da što nama treba nakon drugog, trećeg zakona o zaštiti od nasilja u obitelji. Jesi ti ikada na svom primjeru doživjela nekakvu vrstu diskriminacije? Pa na svom primjeru ne, ali znam puno prijateljica koje su, na primjer, zaposlili su ih kao konobarice i rekli su im trebaš se oblači tako i tako jer mušterijama se to sviđa. Pa eto, ono, jadno. Ali misliš da imamo jednaka prava? Mislim da nemamo. Zašto?
jer se događa često imamo nasilja u obitelji. Marš je organizirala udruga Punk, a sam mimohod dio je MUK, festivala aktivizma i ženskih prava, koji se u Puli kroz razna događanja održavao kroz cijeli vikend. Tako su u subotu ujutro tri pulska plesna studija, Saltatrix, School Step i Sense and Dance, izveli putujući plesni performans i uz bubnjarsku pratnju plesnim pokretom promarširali od Trga Portarata do foruma. A prije Dana žena u Čirkolu je održan koncert pod nazivom Lijepo je biti žena. Koncert je okupio brojne izvođače, a dvorana je bila premala da primi svu zainteresiranu publiku. I fala ti, Roža, će si za lajka meni rekla da, da ćeš mi biti špoža, samo moga vrta rožica. Program je otvorio Bruno Krajcar, a pred prepunom dvoranom predstavili su se i Vesna Nežić-Ružić, Todor, Nola, Teranke, Nataša Draguni, Slava Obranović, Serđo Valić, Erik Balija, Eleonora Dobrović, Luka Brgić, Karla Levak, Lara Štelar i plesni studio Art Dance. Ovaj program organizira Udruga žena grada Pule, a pokrovitelj je i grad Pula, domaćin nam je zajednica Talijana i evo, imati ćemo jedan raznovrstan i bogati program, a namjera je zapravo da se publika opusti u trajanju jedno sat i pol do dva u jednom lijepom raznovrsnom programu gdje ćemo imati različite glazbene točke, plesne točke, pa evo i stand-up sa našim Todorom. Organizatori koncerta na početku su poručili kako se na području ženskih prava napravi mnogo, no ipak ne i dovoljno. Dalje naša ženska borba traje i nadam se da će ove mlađe generacije žena se boriti i izboriti konačno da budemo plaćene jednako za isti rad, da nas bude na mjestima gdje je moć zapravo, gdje se može odlučivati da će biti više žena. Kod zapošljavanja i radnih mjesta da žene isto imaju podjednake mogućnosti kao muškarci i tako dalje. Bila je to prilika i za čestitku Međunarodnog dana žena. Evo ja svim dragim damama čestitam Međunarodni dan žena, ali ovom prilikom želim im da im svaki dan bude dan žena i neka nam uvijek budu sretne i zadovoljne. U Pulskom domu sportova Mate Parlov čelni ljudi rukometnog kluba Arena i nogometnog kluba Istra 1961 potpisali su jučer ugovor o suradnji nakon što su vlasnici pulskog nogometnog prvoligaša španjolska grupacija Baskonia Alavez rukometašima Arene poklonili kompletnu sportsku opremu za sve selekcije. Well, for us, since we came in the city of Pula, for us it's really important to foster the practice of a sport. Trudimo se podupirati sportsku aktivnost u ovome gradu. U svom klubu i od svojih igrača tražimo najviše rezultate, ali jednako tako razumijemo da imamo obvezu sudjelovati u društvenom životu grada i cijele regije. Suradnja sa rukometnim klubom Arena Pula za nas je način na koji podupiremo zajednicu, ali i promoviramo sport. For us is a way into helping and supporting the community. Obzirom na dugogodišnju, ja bih rekao, neimaštinu ovog kluba i gotovo zatvaranje i rasformiranje kluba, itekako smo potrebni bili bilo kakve pomoći. Oni su nam izašli u susret, nogometni klub Istra nam je poklonio dresove i opremu za prvu ekipu i sve ove mlađe ustraste i neizmjerno smo i zahvalni na tome. Nažalost, u klubu smo zatekli jedan veliki financijski problem kojega, nadam se, smo uspjeli
premostiti zahvaljujući i entuzijazmu unutar kluba, financijskim stručnjacima koji su pomogli, posebno potpredsjedniku gospodinu Lisici. Nova uprava kluba na čelu s predsjednikom Pehárcem, svjetski poznatim ortopedom, koji je i sam nekada bio rukometaš, započela je s restrukturiranjem kluba, osigurala daljnje financiranje i nastavak natjecanja. Naime, klubu je upravo u godini kada obilježava 60-godišnjicu postojanja prijetilo transformiranje. A da se to ne bi dogodilo, pomogao je i Županijski savez sportova. Klub inače okuplja 100 djece, a na jučerašnjem potpisivanju ugovora i dodjele sportske opreme bili su i mnogi roditelji. Pune su nam usta riječi o važnosti sporta, važnoj ulozi za razvoj djece, no jako je malo konkretnih koraka. Ovo je zaista jedan konkretan korak koji je put možda i svima drugima. Trebamo stvoriti jednu sportsku atmosferu. Često se dičimo da je ovo grad djece, no djeca se vole igrati. Nisam baš siguran da baš u tako velikoj mjeri smo posvećeni brizi o djeci. Evo, ovo je jedan mali korak da zaista ovaj grad počinje sličiti grad sporta, sporta za djecu. Devetu pobjedu u prvenstvu upisali su seniori Futsal Pule, pobjedivši jučer u 12. kolu druge Hrvatske malonogometne lige Zapad na domaćem terenu Zagreb 92. Uvjerljivo su Puljani svladali protivnika, a najubojitiji je bio Anel Salihović, pospremivši u gostujuću mrežu poker golova. Po jedan su još dodali Filip Đapić, Bojan Barišić i vodeći na prvenstvenoj listi strijelaca Srđan Lolić. Susret je bio riješen već do poluvremena, na kojem je prednost za futsal bila 4 pogotka. Na predah se otišlo sa rezultatom 5-1. U drugom dijelu susreta nastavak dominacije pulskog sastava, koji je do kraja u gostujuću mrežu pospremio još 2 lopte, za konačnih 7-1. Za goste je precizan jednom bio Lovrić. Futsal Pula je ovom pobjedom matematički osigurao naslov prvaka 2 kola prije kraja prvenstva. Uz seniore valja dodati i pobjedu mlađih im članova. Naime, u derbiju 9. kola juniori Futsal Pule su pobjedom nad izravnim konkurentom za naslov Otočcem došli korak do trofeja, te u preostala 2 kola moraju osigurati još samo trobod, za koji će biti prilike već sljedećeg tjedna kada u goste dolazi Albona Potpičan. Za razliku od juniora, kadeti su pretrpjeli prvi poraz od ekipe Otočca, ali time nisu ugrozili lidersku poziciju na tablici. Valja napomenuti da će ljubitelji malog nogometa i futsala snimku susreta između Futsal Pule i Zagreba 92 moći pogledati na programu TV Nove ove subote 16. ožujka u jutarnjem terminu u 9 sati i 15 minuta. Točno u 8 sati ujutro svoja vrata je otvorio novi Lidlov trgovački centar u Puli. Centar se nalazi na adresi Proštinske Bune 20 uz obilaznicu u blizini rotora na Medulinskoj cesti. Nakon prigodnog programa, točnije nastupa Dječjeg zbora Zaro te uz vodstvo komičara Gorana Goca Vugrinca, čast da prerežu vrpcu i tako otvore trgovinu pripala je pulskoj dogradonačelnici Eleni Puh Belči i voditeljici trgovine Jeleni Novković. Inače, ovo je 97. Lidlova trgovina u Hrvatskoj, a u Puli druga. Izgrađena je prema novom konceptu gradnje i dizajna, koji podrazumijeva veći prodajni prostor, prostranija parkirna mjesta, više prirodnog svjetla, veću energetsku učinkovitost, atraktivan izgled i još ugodniju kupovinu za Lidlove kupce. Nova trgovina Lidla izgrađena je prema novom konceptu gradnje i dizajna, što karakterizira veća prodajna površina, sanitarije prilagođene recimo preslačanju beba, više parkirnih mjesta, konkretno u ovoj trgovini bit će oko 128 parkirnih mjesta. Ugodnija kupnja u svakom smislu, što se tiče biranja proizvoda, širine hodnika, izbora itd. Veseli nas što se u gradu Puli još jedan put potvrdila ova kvaliteta i dobar omjer između cijene i proizvoda i vjerujemo da će naši sugrađani na ove lokacije prepoznati dobrog partnera kad govorimo o kupovini, ali isto tako nećemo zaboraviti važnost novih radnih mjesta što se proteže kroz cijelu godinu, ne samo kroz ljetni period kad je veća zaposlivost.
Isto tako vjerujemo da će i sami investitor pronaći novi izazov za nova radna mjesta. Prvi kupci koji su jutros ušli u novu Lidlovu trgovinu bili su počašćeni krofnama, kolačima i čajem. A na izlasku neki od njih su nam rekli svoje dojmove. Kako vam se sviđa novi Lidl? Jako lipo, da. Šta najviše? Pa ča najviše, ja sam se zaletio kod alata odmah tamo. Našli što ste tražili? Jesam, ali nisam uzeo jer još žena tamo gleda pa će ona to. Ja sam joj dao uputstva, ča da uzme. Šta ste kupili? Uobičajeno, ništa posebno. Ovo ste ciljano došli na otvorenje? Da, baš ciljano, da vidimo šta ima. Od danas pa do nedjelje 17. ožujka u novoj trgovini vrijede brojni popusti na razne proizvode. Radno vrijeme novog Lidla je od 8 do 21 sat. Pedesetak pulskih glazbenika okupljenih u 6 sastava nastupilo je u petak u pulskom klubu Uljanik na humanitarnom koncertu Nada za osmih. Ulaz na koncert bio je dobrovoljni prilog koji su građani mogli ubaciti u posebne kutije humanitarne akcije Nada za osmih. Tako je na koncertu od dobrovoljnih priloga posjetitelja prikupljeno 6320 kuna, a građani i tvrtke su do subote na poseban račun humanitarne akcije uplatili još dodatnih 2895 kuna. Tako je do 9. ožujka prikupljeno sveukupno 19215 kuna za pomoć obitelji Ucović. Imamo trenutno 10 kutija vezano za tu humanitarnu akciju. Kutije se nalaze u Rokafeu, kafebaru Mimoza, Old City-u, frizerskom salonu Morena, Pro Gym, Beauty Salon, Old Friends Cafe, Kavana Korzo, Klub Kotač. I mislim da je to to. Humanitarna akcija Nada za osmih nastavila se jučer u Domu sportova Mate Parlov, gdje je održan humanitarni malonogometni turnir druge Hrvatske malonogometne lige Zapad 2. Akcija se nastavlja 17. ovog mjeseca također u Domu sportova, gdje će se održati humanitarni odbojkaški turnir. Na kvalifikacijskom turniru Dance Star Croatia, koji se početkom ožujka održao u Opatiji, plesni klub Infinity iz Pule postigao je izniman uspjeh, osvojivši čak 8 zlata i jedno srebro. Na natjecanju u Opatiji sudjelovalo je oko 2000 plesača iz Hrvatske i inozemstva. Plesni klub Infinity prijavio se s 10 koreografija u različitim disciplinama, u kojima je sudjelovalo 30 plesača iz kluba. Razgovarali smo sa Barbarom Čalić, voditeljicom i koreografkinjom plesnog kluba Infinity. Još smo mi pod dojmovima, pod euforijom, cure umorne, ja umorna, ali ne damo se, ono, sreća je u cijelom klubu. Dakle, bili su od djece pa sve do seniora. Isto moram pohvaliti i naše mame koji su također pomagali i oko rekvizita i oko cijelog tog natjecanja, a i drugim roditeljima koji nisu radili rekvizite, ali hvala na povjerenju, jer to treba sve izdržati, voziti djecu, imali smo puno treninga, puno sati treninga, tako da svaka čast svima. 8 zlata i jedno srebro impozantan je rezultat, ali iza njega stoji veliki trud, rad, odricanje i zahtjevne pripreme. Pripreme, ja mislim da ste sad to pitali ove cure da bi vas pogledale, jer bi rekli jao, seniorke, oni su znali imati malo više, pa čak i po 4 sata treninga. Pokazali bi vam i masnice, jer su rekli, jao Barbara, izgledamo, gledaj ovo, sve masnice, kako će se to vidjeti na pozornici, ali stvarno je bilo teško. Teško je smisli koreografije, naći muziku, ali toliko smo nekako se, pravi tim smo, udružili smo se i stvarno je dobro prošlo. Koreografiju potpisuješ ti, pa me zanima i kako je osmisliti 8 možda različitih priča, različitih koreografija, a da nije to, da je neki možda prepoznatljivi štih Infinitija, ali da nije opet sve isto. U biti prijavili smo se sa 10 koreografija i sve smo radili, to jest osmislila sam sve u mjesec i pol dana.
kako je osmisliti? Jako, jako teško. Na kraju već postane sve ono, jao, da li sam dobro sad, da li je ovako dobro, da li je ono, sve se počne brkati i jedva se čeka da to završi. Evo iskreno, ali je jako teško. Muziku tražim oko 2 mjeseca. Ponekad i to znam biti po 5-6 sati na YouTube-u, tražit, gledat da li je to dobro. Tema, ne znam, teme bi dođu, eto, iz glave, mislim da bi za tu grupu gledam njihove sposobnosti i onda gledam, aha, ovoj grupi bi pasalo to, to i to, taj i taj stil. I tako izrađujem koreografije, u biti proučavajući djecu. Osim u Hrvatskoj, natjecanje Dance Star održava još 11 kvalifikacijskih turnira diljem svijeta, te se odabiru najbolje koreografije koje se sastaju na svjetskom prvenstvu World Dance Masters. Veliko finale bit će u Poreču od 20. do 21. svibnja, na kojem će se natjecati najbolje koreografije svijeta, uključujući i ovih 8 iz plesnog kluba Infinity. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Do idućeg druženja za točno tjedan dana. Lijep pozdrav!